Predsjednik Mešihata islamske zajednice u Srbiji muftija dr. Mevlud Efendija Dudić 7.3.2017. godine primio je delegaciju iz Kuvajta koja se nalazi u višednevnoj posjeti Sandžaku u povodu otvorenja dograđenog objekta Fakulteta za islamske studije u Novom Pazaru. Sa njima na prijemu bio je i predstavnik Svjetske organizacije za HIVS u Sarajevu dr. Džemal Musli. Na sastanku je bilo riječi o nastavku saradnje sa Kuvajtom na polju pomaganja projekata islamske zajednice, naročito nakon nedavne uspješne posjete predsjednika Mešihata ovoj zemlji. Kuvajtski predstavnici su se također interesirali o mogućnosti privrednih ulaganja na području Sandžaka i cjelokupno Srbije.